osmog i četvrtog razreda, gimnazije iz strukovne škole Bernardina Frankopa na Ogulinu, ekonomistica i članica učeničke zadruge Plečka čarolija. Moja mentorica je profesorica Jasmina Turina Luketić, diplomirana ekonomistica i nastavnica ekonomske skupine predmeta, a ujedno je voditeljica učeničke zadruge Plečka čarolija, u kojoj vodi poduzetničku i programsku sekciju. U našoj škole, koja ima već više od 100 godina dugu tradiciju obrazovanja, učenici se mogu uključiti u brojne izvannastavne aktivnosti, a jedna od njih je rad u našoj učeničkoj zadruzi, koja je osnovana 2016. godine, a učenicima pruža mogućnost rada u poduzetničkoj i programskoj sekciji. Iako učeničke zadruge povremeno plasiraju svoje proizvode i usluge na tržište izvan škole, od velike je važnosti da ipak budu upoznate sa pojmovima koji se odnose na uspješnost poslovanja, a među njima je svakako cijena proizvodnje, koju sam odabrala kao temu za svoj istraživački rad. Cijena proizvodnje utjecat će na maloprodajnu cijenu, konkurentnost, ali na niz drugih ekonomskih pokazatelja. Za ovu temu odlučila sam se upravo zbog toga, jer sam na temelju osobnog iskustva u kontaktu sa učeničkim zadrugama zaključila da im je uvelike potrebna edukacija o pravilnom postavljanju kalkulacije, ali i ispravnom izračunu cijene proizvodnje. Istraživanje sam provela u razdoblju od veljače do svibnja 2021. godine, a samo istraživanje obuhvatilo je 140 učeničkih zadruga na području Republike Hrvatske. Istraživanje je provedeno online i to metodom ispitivanja, snimanja i promatranja. Najvećim dijelom je korištena metoda ispitivanja i to online anketom i dubinskim intervjuom sa voditeljima učeničkih zadruga i to putem Zoom aplikacije. Istraživanjem je dokazano na reprezentativnom uzorku da ipak veći dio učeničkih zadruga želi unaprijediti svoja znanja i vještine iz područja računovodstva, svjesni znajući da će rezultati toga biti vidljivi i mjerljivi, i to je dobar put da se učenike pripremi za budući poduzetnički način života, a o važnosti razvoja poduzetničke kompetencije već je puno toga i rečeno. U cilju unapređenja rada učeničkih zadruga izradila sam brošuru pod nazivom Kako izračunati cijenu proizvodnje, koja je dostupna i u digitalnom obliku. U brošuri je na jednostavan način objašnjen postupak izračuna cijene proizvodnje na primjeru proizvoda naše zadruge, a to je uskršnje jaje Koke Marte. U brošuri su detaljno objašnjeni elementi kalkulacije, a u tablici su prikazani troškovi koji će u konačnici dovesti do samog izračuna cijene proizvodnje. Smatram da će brošura biti od velike koristi učeničkim zadrugama, jer će im pomoći u samom izračunu cijene proizvodnje, ali i u donošenju odluka te kontroliranju uspješnosti poslovanja. Evo, zahvaljujem se Hrvatskoj udruzi učeničkog zadrugarstva, kao i svim sudionicima ovog istraživanja. Stoga budite poduzetni i naučite kalkulirati cijenu proizvodnje.